Hvala lijepo gospodine predsjedniče, poštovani državni tajniče sa suradnicama, kolegice i kolege. Pa prije svega moram reći da rasprava o ovom zakonu i sličnim zakonima me samo učvršćuje u tome uvjerenju da je EU dobra stvar. I zapravo i sada mogu reći hvala Bogu na EU, jer da EU nema, ovakve zakone sigurno ne bi donosili. Zakone koje se tiču zaštite potrošača, u ovom slučaju kolektivnih prava, kolektivnih tužbi, regulacije istih i načine na koje mogu zaštititi svoje interese. Nažalost, kako naša vlada štiti interese svojih potrošača, odnosno građana, mogli smo vidjeti prilikom uvođenja eura. I ja i puno kolega iz oporbe upozoravali smo na mnoge moguće provedbene probleme koji su se na kraju i pokazali da su bili upravo kakvi smo predvidjeli, da cijene i dalje divljaju, da smo mi tek 2 mjeseca nakon uvođenja eura dobili aplikaciju u kojoj, pazite, sudjeluju čak 3 trgovačka lanca koja je koštala manje od 200 tisuća kuna i koja bi trebala zaštititi naše potrošače, u ovom slučaju građana. Dok u isto vrijeme jedna fizička osoba, mladi programer, napravi istu takvu aplikaciju, jel poskupilo.eu, i sada je i reklamiram, u kojoj možete pratiti cijene čak 6 trgovačkih lanaca, dakle duplo više od onoga što je dala država, možete pratiti cijene od 30. prosinca prošle godine, možete dodavati određene proizvode, pratiti fluktuacije njihove cijene ili cijene u različitim trgovačkim lancima, dakle puno je funkcionalnije od onoga što nam je vlada dala, a da ne kažem jeftinija. I zato se dovodimo u situaciju gdje ovisimo o inicijativama EU da bi zaista regulirali prava potrošača. U ovom slučaju, dakle, cilj direktive jest olakšati pristup pravosuđu radi zaštite kolektivnih interesa potrošača, a uzimajući u obzir isključivo procesno pravnu narav direktive, njezine odredbe trebale bi biti, dakle, kako smo i mogli čuti puno puta već za ovom govornicom, transponirane u nacionalno zakonodavstvo Republike Hrvatske kroz ovaj posebni propis. Da vam ne kažem, kolegice i kolege, da kasnimo, da smo ovo trebali učiniti do kraja prošle godine. Ali dobro, rekli bi neki bolje ikad nego nikad. Ali opet i sa ove govornice moram izraziti nezadovoljstvo organizacijom vremena u Hrvatskom saboru, gdje nekad znamo radni dan završiti u ranim popodnevnim satima, a imamo toliko točaka na dnevnom redu u kojima bi trebali raspravljati, uključujući naravno i ovaj zakon i slične zakonske akte, ali također i izvješća. Hoćemo od izvješća glavne državne odvjetnice, hoćemo li od izvješća pučke pravobraniteljice i naših specijaliziranih pravobraniteljica, pa nadalje. Dakle, ovim prijedlogom zakona uređuju se pravila parničkog postupka kojima se odlučuje o povredama prava potrošača iz brojnih područja, od općih prava, potrošača, prava putnika, zaštite osobnih podataka, korisnika elektroničkih komunikacija, turističkih usluga, financija i mnogih, mnogih drugih. Ono što je potrebno ovdje podcrtati, a to su već kolegice i kolege isticali u raspravama prije mene, je nažalost vrlo niska razina potrošačke svijesti naših građana, odnosno vrlo niska razina poznavanja prava koje kao potrošači imaju. Isto tako, mehanizmi koje imamo za zaštitu potrošača su u pravilu nedostatni, u pravilu, dakle, nemaju dovoljnu infrastrukturu, u pravilu nisu jasno strukturirani, financirani i organizirani da bi i znali se obratiti određenoj instituciji, udruzi za zaštitu potrošača ili kako već hoćete, ukoliko smatrate da su vam, prava povrijeđena. Prijedlogom zakona uređuje se i mogućnost rješavanja sporova medijacijom kao bržim i jednostavnim načinom rješavanja sporova, no u praksi znamo da medijacija i ne daje onake rezultate kakve bi trebala davati. Znamo da bi trebala teoretski biti brža i efikasnija, no to često nije slučaj, iako mi to moramo naravno propisati, ali želim sa ove govornice izraziti skepsu oko toga da bi to moglo biti brži i jednostavni način rješavanja sporova. Propisuju se i pretpostavke pod kojima udruge i savezi udruga za zaštitu potrošača mogu biti uvršteni na popis ovlaštenih tijela za podnošenje predstavničke tužbe. To je isto dobra stvar, jer kažem, trebamo tu puno toga sistematizirati i zapravo trebali bi razmišljati i o dubljem informiranju naših građana
koji u svojstvu potrošača imaju neke obaveze, naravno i prava, i kome se mogu javiti ukoliko smatraju da su im ta prava povređena. Također, tu dolazimo i do onoga što je kolega Pavić spominjao, ako se ne varam, a to je činjenica da u današnje vrijeme puno više se kupuje preko interneta, znači online i slično, gdje često zna biti i prijevara i treba znati postupati u slučaju tih prijevara, odnosno koje je trebao biti krajnji dostavljač neke usluge ili proizvoda, koje ili ne stigne ili stigne, oštećen i slično. Dakle, tu bi trebalo još puno stvari riješiti efikasnije, ali isto tako ustrojiti jedan informacijski centar za potrošače koji bi mogao pomoći u ostvarivanju njihovih prava. Budući da je ovo prvo čitanje, vidjet ćemo još do drugog čitanja hoće li se neke odredbe popraviti i prijedlozi koje su neki od kolega ovdje navodili. Postoji čitav niz situacija u kojima su kolektivne zapravo tužbe vjerovatno i moguće, pa možda možemo očekivati i kolektivnu tužbu protiv države zato što nije osigurala nesmetano i kontrolirano prelazak na euro. Možda možemo očekivati i tužbe protiv Hrvatskih željeznica, jer vam vlak recimo iz Osijeka do Zagreba bi trebao po voznom redu voziti 4,5 sata, ali rijetko kad stigne prije 6 sati itd. itd. Nadam se da će nam i ovaj zakon u ovom segmentu poslužiti i kao poticaj da poboljšamo neke određene usluge. Hvala vam lijepo.